znaju da će njihova mjesta življenja sada postati otpadi, i to recimo u jednim Sesvetama od kojih se samo zadnjih 40 godina uzima, a ništa im se ne daje, i to je gradska četvrt, dakle, koja najviše ekonomski doprinosi proračunu gradskih vlasti, s obzirom da se proračun puni iz dohotka, a to je najmnogoljudnija četvrt. Dakle, nije ni jasna transparentnost. Transparentnost u smislu da prije par dana gradonačelnik govori da će se oslanjati na vlastite snage, na vlastitu čistoću i tako dalje, da bi na kraju dobili, dakle, neke privatne kompanije gdje nisu jasni, dakle, ugovori na koji način će se sklapati, nisu jasne cijene, nisu jasni vremenski rokovi, nisu jasne postavke ni dalje na koji način će se razvijati pitanje otpada. Ovdje smo danas doveli, dakle, ljude koji su iz Sesveta, iz gradske četvrti Sesvete i iz mjesnih odbora, dakle, koji imaju probleme sa otpadom, i oni će vam pobliže objasniti, dakle, samu problematiku i sve one upite koje su postali da su neodgovoreni. Pa onda možemo četvrti Sesvete. Izrazio bih veliku zabrinutost odnosom grada Zagreba, gradonačelnika Tomaševića prema Sesvetama. Zašto? Zato što od stupanja njega na, odnosno od njegovog početka njegovog gradonačelničkog mandata, sve što su Sesvete dobile, to su dva odlagališta. Odlagalište otpada u Sablincu i evo sada novo u Sesvetskom Kraljevcu. I dobio je na temelju svog programa, gdje i u Sesvetama, koji je statku Zagreba, obećavao svoju zelenu politiku, gdje je pričao o parkovima, o sportsko-rekreativnom centru Luka, o prometnicama, o svemu ostalom, o tome sada u biti niti riječi, nego sve što smo dobili, to su ta dva odlagališta. Isto tako, zapitali su u biti koji je smisao uopće mjesne samouprave. Znači, osim što ljudi biraju gradonačelnika, oni biraju i vijećnike gradske četvrti i mjesne odbore. Ali gradske četvrti, mjesni odbor, nisu imali nikakva saznanja uopće da će njihovo dvorište doći nekako odlagališ.